Dobro dan, dragi gledatelji. Dolazimo u dio emisije koji se zove, kako se zove taj dio emisije? Kako se zove? Pa Jadrankove kućne čarolije, naravno. Opet je stiglo na našu email adresu jako puno vaših mailova gdje zapravo nas molite da riješimo vaše životne probleme. Tako nam se, eto, jedan od zanimljivih mailova javila gospođa Marica iz Bedekovčine koja kaže da često puta kad sjedne u svoje vozilo, dakle u svoj automobil, osjeća nekakav smrad u autu. Da bismo izvukli sve neugodne mirise iz vozila gospođe Marija i svih vas koji također imate isti problem, mi smo prionuli zadatku. Kako smo riješili problem, i to trajno, neugodnog mirisa u vozilu gospođe Marije iz Bedekovčine, pogledajmo zajedno. Dakle, drago gospođe Marice iz Bedekovčine, također smo riješili problem zauvijek i trajno. Više nikada gospođa Marica neće imati dakle, neugodan miris u svom vozilu, bez obzira da li putuje sat vremena, pola sata ili putuje recimo na more 4 sata. Kako smo riješili problem neugodnog mirisa gospođe Marice iz Bedekovčine u njezinom omiljenom vozilu, a naravno i svim drugim dakle, putnicima, namirnicima, pogledamo zajedno. Ovo nije obična svinja, ovo je Yves Saint Laurent svinja. Dakle, trajno smo riješili gospođi Marici svima vama neugodan problem i zadah u vašem vozilu. Idemo na put.